Dobar dan svima, dobrodošli u moj novi podcast. Da sad kažem bilo što u najavi, bilo koju riječ da kažem ne bi bila dovoljna, a ona ne voli da joj se, se govori da je diva. Ja ću reći da je smatram divom, iako ona to ne voli, ne voli ni da se kaže da je glazbenica, a za mene je jedan od velikih, najvećih uzora i inspiracija. Tereza Kesovija, dobar dan, dobro mi došli konačno. Dobar dan, je potice moja. I ovaj dekor, ko je osmislio, ne znam, grlila bi ga i ljubila sve do nove godine. Stvarno? Ma fenomenalno. Sviđa vam se u oblacima. Ma divno. Ja sam, ja sam ostala za, stvarno, ono, neiznenađena, to je malo reći. Zabezeknuta, ovakvim dekorom prelijepi, baš prelijepi. Pa vama i je mjesto da budete ovako. Čestitam vam, ovaj. ne pa ovo ovaj je baš ono božićni ugođaj, ali ja kao da... Ovo za... mi ide na živce. neka to kamera zna da mi imamo tako se tu. Pa... Te šljokice sudaraju. A htjela sam biti božićna. <laughs> pa, pa jeste božićni. Da. Uvijek ste, uvijek ste, ma ne dorasli zadatku, nego iznad. Ma pa dobro. Ma dobro, da, da. Dobro. Vodi se i koji put i omaška, ali dobro. Tereza, Recite vi meni kako ste, pa svi pričaju o Macronu, o vašem nastupu. Ne, ne, A? ne bi više o tome. Ne, ne te više o tome. To je jedna stvar koja je, mislim, to prije svega nije mene Macron pozvao, da se razumijemo. Mm -hmm. To je bilo u organizaciji, mm -hmm. ove, ovaj, se već Dubrovačke. A što će to mi je mana? Dakle, hrvatske ovaj, uh, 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 vlade, mm -hmm. na čelu sa našim premijerom, je li tako, Andreom Plenkovićem. To sam na, namjerno sam to ovaj nekako Aha. izdvojila to je taj njegovo ime jer sam ga ja upitala kad su me doveli do, do Makrona. naime ja sam znala što želim vjerovala sam da to i on želi iako se on nije rodio kad sam ja otpjevala prvi put u svijetu prvi put uh -huh. poznatu čuvenu larinu pjesmu Aha. iz doktor živaga dakle to je bila samo tema glazbena kasnije je napravljen tekst i s tim tekstom je meni ta pjesma bila predložena. Uopće, mislim suvišno reći u kojoj mjeri sam bila u nebesima. Ovako u danas. <laughs> <kod ales. laughs> ne, velika je to stvar bila za Kako mene. Ne. I to je bio ujedno i početak moje, moje uh, baš Internet, karijere koja je počela je. u Francuskoj. Mm -hmm. I, um, I kad sam bila dovedena između njih dvoje, dva, mm -hmm. onda sam ja rekla, uh, Andrej, ti sjećaš kad smo mi ono bili zajedno za u ovaj, kampanju predsjedničku i tako. Znaš kako se lijepo družili. Bio je Dželo, pokojni, bio je Škoro, bila sam ja. Zafrkavali smo se do, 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 do nevjerojatno. Pa smo se lijepo družili. Mm uh -huh. Znači me, on je jedan simpatičan i drag čovjek kad nije na dužnosti na kojoj je, koja mu, da mu je lagana, nije, da mu je teška i jest. Ali ovaj, ja kažem, ne mogu tebi sada govoriti vi pa gospodine premijeru, pa to prosti, ja ću ti reći Andrej moj. A on meni kaže, Terelj, ti trebaš mikrofon. I ja sam rekao, ne. Pa nisam ja došla pjevati dvorani ni stolu. Ja sam došla pjevati gospodinu Macronu, predsjedniku Francuska i tebi. Uh -huh. I tako je to krenulo. Bilo je vrlo zgodno, lijepo, šarmantno otmjeno, uh -huh. kako je prilični smarak uh -huh. do dvorani u Esplanadi, uh -huh. trudili su se i potrudili svojski da taj ručak bude stvarno ono baš po svačem gustu. Uh -huh. Eto. Jeste vi uživali? Da. O, lijepo je bilo, lijepo je bilo, ali, ali ne bih o tome nekakvu sad uh, ogromnu priču. No, ne, to nećemo, nećemo. Možda bio, ajde, jedan doživljaj poseban i za mene poseban uh -huh. sigurno međutim ja nisam ja sam već ako hoćete i tijekom te duge karijere i nekako bila u društvu vrlo velikih i svjetski poznatih ličnosti tako da čuj uvijek mi je ono on je sada tu pa će on proć a ja ću još uvijek biti tu i to je puno puta sam rekla svi ti predsjednici francuski koje sam ja živjela u parizu dok sam mm -hmm. bila pa od De gaulle pa uh, Giscard d'Estaing, pa materan dva mandata, pa ne znam onaj najsmiješniji što je s Kacigom na, na Vespi ko svoje... <laughs> Bože, <laughs> Bože mi oprosti taj... nazdravlje. Ah, hvala <laughs> Tako da ovaj, evo ide do ali ja se uvijek sam razmišljala o tome, vi ste sada tu. Dao Bog da ostanete, ako ste dobri, to što sam ja i rekla da. njemu kratkom francuskom naravno govoru da bi bila moja želja da on može pursuivno svoj mandat, što znači da, da ponovi taj mandat jer mislim da ga ljudi vole. Uh -huh. Vole ga ljudi, on je onako izgleda nježan, ali je vrlo energičan. Uh -huh. Vrlo je energičan i ja kad slušam njegove govore, to je stvarno jedna energija iz njega izbija, nevjerojatna. Uh -huh. Tako da ovaj, nije me to fasciniralo u toj mjeri. Uh -huh u kojem me fascinirao nekog, nekog drugog koji nikad nije to doživio. Da, da, da. Tako da, ovo, eto, toliko o tome. kad smo kod energije, definitivno vi ste po svojoj energiji itekako poznata. A, Zahvaljujući šta? toj energiji dan danas zračite, djelujete, jeste tu gdje jeste, ja bih rekla. Da, zato što, što imam svoje, ne, ne, imam jednu svoju filozofiju toj, koja je očito, ne, ne vjerujem da je samo moja, voljela bih, željela bih da ne bude samo moja, uh -huh. I kad nešto radim pozitivno, željena bih tu pozitivu prenijeti svim ljudima oko sebe sa iskrenom ljubavlju. Što to oni zločesti, oni dežurni koji su, dežurni huškači, oni uh -huh. raznorazni uh -huh. tipovi. Uh -huh. Jednostavno, valjda on njihovo radno vrijeme prčkati po, po, ovaj, po koji će odgovor što uvredljiviji i to bolji. Uh -huh. I ja sam sve to doživjela, proživjela u 60 godina karijere. Ne mogu ne biti dodirnuta ni jednom, uh -huh. Samo Mislim da sam bila dirana puno više nego što se misli. Uh -huh. <laughs> Ali to mi je sve davalo jedan onaj prko sinat. Uh -huh. Ma nećete šta, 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 nima šta, nima šta, uh -huh. to šta, mi mi ništa. Jeste to od uvijek imali u sebi, od malih nog da ste bili ta buntovnica? Hm? Da li sam bila, da li sam da. što, stabilna? Da ste bili buntovni, da ste ja imali taj prko sinat u sebi od uvijek? Uvijek, uvijek, kogoga pitate, kogod kog pitate, da pita nekog od mojih bivših glazbenika Aha. svi su imali jedan dobro ja, ja sam to nazivala respektom a oni su to nazivali buntom uh -huh. a to samo zato što sam znala što želim i kad sam rekla to tako hoću a ne onako kako uh -huh. su oni to predstavili a to obično se dešava nešto što ljudi, publika mora prihvatiti jer im je to ponuđeno Mm -hmm. Međutim, e, kad bi bilo ponuđeno drugačije, što znači e, jedna, jedna dinamika u mom govoru, ja mogu i tiše govoriti, ali nakon toga ako nešto imam važno reći, ja ću reći glasno. Ista stvar sa glazbom. Dakle, postoji dinamika, ona mora biti ispoštovana. Ja to od svog, valjda, ne znam, najranijeg doba tvrdim da je to nešto što publika uočava, što osjeća i odjednom im je nešto lijepo. Pa ne možeš du, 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 od početka do kraja. Uh -huh. Ne možeš to. To zahtjeva tekst. Prvo pročitaj. Pa shvatiš o čemu uh -huh. pjevaš. I ako ti shvatiš, onda će shvatiti i oni kojima je namjenjeno. Ja to stalno govorim kao papika, ponavljam, bojim se da baš previše ne. Tako da sam ja zbog toga buntovnik, jer ako ja hoću da dobijem pijano, onda ja taj pijano moram imati. Zašto? Zato što je to intima. To je tekst koji je intimniji od onog refrena koji mora biti mm -hmm. takav kakav mora biti, jel' u pjesmi. E tu možete, dajte pokažite sad tu snagu. Ali muzikalnu snagu. Nemojte mm -hmm. samo, ono, samo bubnjati ono, a meni bubnjari, oprostite mi, <laughs> ali vrlo često idu na živca, zato što oni, oni nemaju dinamiku. Oni jednostavno lupaju to i to je to. I... Ali opet ih moramo imati, trebamo ih imati. A moramo da. ih imati, točno, ali ja ne bi bila ja kad ne bi rekla. A pa istina, e, kad smo kod toga ne bi bila ja kad ne bi rekla, jednom prilikom ste izjavili. Jednom prilikom ste izjavili. Samo jednom prilikom. A, Ču, ja sam čula jednom što... prilikom. Da, e, na početku smo pričali o tome kako vas ne fascinira što je netko, nego vjerojatno kakav je netko. E, je, rekli ste da mediokriteti zapravo težu, teže tome da idu u visine a zapravo prave veličine nisu Uvijek, to. Uvijek, a ja imam razloga to reći. Uh -huh. Ponoviti bezbroj puta. Uh -huh. Jer ja sam, kao što sam malo prije rekla, družila se sa zaista najvećim mogućim, Hajdemo početi od Charlie Chaplina. Mm -hmm. Pa idemo dalje do, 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 ne znam, do, do Elizabeth Taylor, do, do mm -hmm. njenog supruga Bortona, do, do, ne znam, Peter Justinova, Michel Grana, ne znam, ne znam više koga da spomenem, Žijed Reko, Beko koji mi je bio prijatelj, a znam koji me... Mislim, to su sve ljudi s kojima sam ja, nisam došla pa sam rekla, oprostite, mogu li se malo s vama slikati? Mm -hmm. To mi nije bio cilj. Ja hoću razgovarati s ljudima. Ja hoću da oni primijete da sam ja tu, da znaju da što god me pitaju, da ću znati odgovoriti. I mislim, bio mi lije, bila mi je lijepa karijera. Bila je teška, ali zašto govorim bila? Ona je još uvijek. Yeah. No, sve do te dok će me publika htjeti, a Bog dozvoliti. Da. E, sam lijepo Da, jako. E. <laughs> e, Tereza, sad ste rekli, bila je teška. Ljudi često vide samo ono lijepo na van. Vaša karijera je izrazito impresivna. Vi ste vani ostvarili impresivnu karijeru. Neću uopće spominjati samo Olimpiju četiri puta. E, e, koliko ste zapravo jaki bili na inozemnom tržištu. Ne samo kod nas. A, da sam bila, drugačija A kakva? nego što sam danas. Da sam bila kao što su so danas mnoge, da sam dozvoljavala onome koji me je, je šarmirao da me je odvede negdje ili pa da ja s njim provedem neko vrijeme, bila bi sigurno na svjetskoj razini. Ali to nije moj džir. I ne može nitko reći da sam na taj način bilo što u životu postigla. I to je ono što što mi zapravo daje Forcu. Mm -hmm. To je ono što mogu svakome gledati u oči i reći šta, Reci. imaš i šta za reći? Muk, znači nemaš. Ili izmišljaš, ali to je isto sve moguće. A kako ste se nosili sa takvim stvarima? Jer bilo je i toga. Pa bilo je, bila sam zgodna, moram reći da sam bila... samo Ne, ne, ne. ne. Evo jedan mali slučaj. Ako imate moje, ako vidite moj Instagram, a gledate mm -hmm. ga, Onda, i zahvaljujem svima koji su m, sa prekrasnim komentarima prisutni, baš na svakom, uh -huh. novo objavljenom. A, ona jedna fotografija mene mlade, mlađahne, na zidiću uh -huh. ispred vrata od ploča. Japanke na nogama, cool ono, što sam imala, ne znam koliko sam ima 20 i nešto godina. Bila sam zgodna, bila sam, ne znam koliko je bilo pregleda, gomila. Mm -hmm. Ljudi vole taj dio tvoje, a uvijek sam bila jednostavna. Nisam željela nikada se ponašati kao... A ima ih, a ima ih. Ja nisam ta i zahvaljujem Bogu što me je tako stvario. Evo. E, spomenuli... I mojim roditeljima naravno. E, sad kad ste spomenuli Instagram, aktivni ste na Instagramu, jedino Instagram volite od svih mreža, ha? Najviše. Što mislite o tim Ja nemam Od Facebooka me boli glava. Ne <laughs> volim je. Facebook. Ne volim zato što zna biti opak. On može biti dobar što se tiče biznisa, da preko, na da taj način se dođe do nečeg što, vam, što bi vam bilo drago da možete raditi, a nema drugog načina da, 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 da dokažete da ste tu, da vrijedite, da ste vrijedni, da bi mogli to i to napraviti. Za to je Facebook vjerojatno dobar, ali je on loš, užasno. Za sve komentare koji su ono... O, srce volim, pa ga tako dešim. A... Da, rekla sam Instagram volite, dobro. Da. Na Instagramu vas i pratimo. Spomenuli ste, zahvalni ste roditeljima. Znamo da ste vi odrasli bez mame. Vi ste mamu izgubili... Koliko, bili ste jedan ili dva dana tek A rođeni? Tako otprilike. Ste... Šta sam ja znala? Znam samo da sam tako bilo kržljavo djete, da je moj pape, moj mili, moj mili otac, prelijepi moj pape, koji nije mogao jednostavno preživjeti smrt svoje voljene supruge, moje majke. I onda je on krenuo prema, preko puta groblja Dubrovačkog, Boninovo, je li, gdje počivaju oni, pa ću i ja. Uh, je jedan zid preko ceste, jedan zid. U njemu, na njemu se i sad vidi uklesan križ. Bacali su se oni koji ima više život, ništa znači on nije. Moj otac je bio na rubu da se baci niz i da se ne povrati nikada Ali majčino srce nešto uvijek ima za reći, za osjetiti još više. Slijedila ga je moja, moja baba, kako smo ju u konavljima zvali. Slijedila ga je rekla Antuna. Jer hoćeš ono od dvoje djece učiniti siročadina. Vrati se. Ja sam prestara, ja se ne mogu više za njih brinuti. Zahvaljujući njoj, ja uvijek spominjem i Boga, u njega vjerujem. Da je to jednostavno tako bilo suđeno. Da je neko to naredio da se on nama vrati. Ali je interesantan podatak jedan da je, recimo, našli su se u sakristiji meni najdrže crkve, samostana Franevačkog male braće, gdje smo mi djeca, moj brat i ja, tri godine stari i moj brat, dobivali ono što doma nismo imali. A to su bile rusice, to su ono žemlje, gdje to znamo rusica. Žemlje, a bijeli kruh, jer ja, tada znao da bi crni kruh bio zdraviji i to ma. Bijelu kavu, mm. narančine. Uh -huh. I sad je jedna mala digresija. Tad je bila jedna dupla emisija, kako bi se rekao, dupleks emisija Zagreb, Dubrovnik. Onda je moj pape bio u Dubrovniku, a ja sam bila u Zagrebačkom studiju. Uh -huh. I onda je on spomenuo, tada, tada je jedna mala rekla, Ajme, a šta vam je to narančin? Da je krivo ga je i naravno i je akcentirala, je narančin. Da. veze. Ja sam, narančin, Tu je. Ja ne objašnjavam što je. Ona a, mola naronča. <laughs> to je bilo tako slatko. Tako slatko. Moj pape meni pozdravlja. Kako si mala, Kako me zva. A se ka pape, Pošali mi malo kaštradine i malo one, znaš, ono, oću, oću, hvala lijepa. <laughs> to, to, to su te neke, znaš, kad jedan skromni čovjek a, vidi svoju čer, kakva je bila kad je onaj pop rekao, je te Antune moj, dobro ste učinili da ste tu malo doveli na krštenje. Bila bi grehota da ode u nebo, a da nije krštena. Dakle, to sam mjeri bila stvarno. I onda sam ih sve nadživjela i to nije pravedno šta ću. te, se mi sad vratiti unatrag, ne možeš život. Da. A puno ste toga proživjeli i prošli. Odvama se pisalo, snimalo po, se filmovi. Ga, puno e, I rekli ste preko 60 godina karijera traje. ali baku ste mi sad malo a Kakva ste vi baka? Ja mislim da sam ja dobra, dobra. da sam ja najbolja baka. Ono kad je malo moderna, ovako tipa malo new generation pa onda ovaj Zaboravi me nazvat, a onda ja ne kažem, znaš, mene duša boli kad me mm. ne nazoveš, jer ja tebe volim, znaš kako te volim. Kad nisam imala, Bože moj, u ratu, ma nisam imala što staviti pod nokat, a kamoli novac. Ali prvi moj nekakav mali novac, ja sam potrošila za njezi Roza Kaputić, koje i to ona, i znaš, ona, ona, ona umjetno krzno, ali uh -huh. preslatko je staja, ona je bila mala djeteštica, šta uh -huh. ima. I mama, mama njena još uvijek čuva taj kaput. Što je lijepo. Ne, ne, imam dobru obitelj. Hvala Bogu. Imam Sim, krasnu obitelj. To i tamo me malo naljute. A na pa svi sve. ljutimo svoje. A, Znate to ti je kako tako. Je to. Ma dobro, mislim, da sve skupa. Naravno da je, uvijek, da je uvijek razlog ova prokleta pandemija. Uvijek strahujem, ne daj Bože. Ne daj Bože, ajde dajte. Jeste se cijepili? Jesmo, dobro. Je li se Mila cijepila? Nije još. E, Dobro. To, to ćete riješiti. Uh, Ali, riješi. ovaj, uh, daj Bože, doće pamet. <laughs> Hoće. S one strane dođe do ovo. <laughs> Možda će doći. E, a Teresa, slušajte, zanimam još jedna stvar. Prije pandemije, taman prije, trebali ste snimiti spot, odnosno nastupat sa Letom tri. snimili ste spotu, uh, pjesmu s njima. Da, let Ljudi su rekli da se zapravo čekalo 30 godina da se čuje vas u ovom izdanju. Uh, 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 o, to u je divno se... izdanje. Ja ću ja. vam reći nešto. Prava Mi ćemo ga snimiti. Samo, samo, što smo to trebali snimiti ovog ljeta. Mm -hmm. Je li ovog ljeta? Ne, je. Je. E? Prošlo je, dakle. Mm -hmm. oh, da, je Uglavnom, ovaj... Meni je moj mrle, a vol, obožavam ih. Oni su mm -hmm. tako divni, dečki. Oni su toliko... Ja sam jednom negdje izjavila da taj njihov tako jedan čudan način, jeli, i oblačenja, i ako hoćete, i i komunici, predstavljanja sebe javnosti ne u društvu koje je njihovo nego javnosti ja? mm -hmm. onda ovaj, onda ja to smatram da je to samo jedan njihov način buntovni način da se bore protiv te jedne čudne situacije u svijetu svijetu ne govorim samo u mm -hmm. hrvatskoj i zato ih jako poštujem. Jako ih poštujem jer su beskrajno dragi, privatno, uh -huh. dobri, drage ljudi. Mrle moj kad mi dođe. I kaže, Tere, imamo krasan otok. Kakav otok? Ti? Ma preko puta Novo Vinodorsko. Novo Vinodorsko. No, samo je vječanje otak. njima trebalo bi. Da, da. Koji otok? Ima San Marino. Uh -huh. Ja pričam koliko ja znam ona ne, mini državica koja se zove San Marino, ali nisam znali da postoje otok. Je otok San Marino, na kojemu je samo jedna kapelica. Uh -huh. Sve će biti bijelo, svi ćemo biti u bijelome, jer Ivanka i ja se ženim. Aha. Dakle, u toj jedinoj crkvici, jer ona je jedina da. na tom otočiću. Jo, Isuse Bože, ja sam se toliko radovala da I tada smo trebali uživo odbivati uh -huh. taj božanstveni spot koji bi nadmašio sve moguće najbolje napravljene, jer je ovo bio poseban jedan osnovani moment, mislim, razlog, da, da, a još da. i mjesto, dakle, to more oko nas, taj mali otočić, ko neka mala, mala jabučica u sred. Lijepo je to bilo. Međutim, Ivanka je, je dobila koronu. I, nažalost, to smo morali odgoditi. Ali opet je korona bila kriva za preklani. Smo trebali... Znam, u... za Anti Valentinovo ste trebali nastupati. Anti Valentinovo, Zadar, je, no, točno, točno. A sad kad smo ant, kod Anti Valentinova, vi ste anti romantični tip. Tako ste izjavili jel to je istina ja oh. to ne mogu vjerati. da ste vi anti Valentina anti taj uh, takva vrsta uh... Pa nisam anti ne nisam anti ali nisam ni, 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 ni fanatik Aha. a ja ću reći zašto pa to su izmislili amerikanci mm -hmm. pa mi ko neki patuljci sve lijepo uzimamo to što je njihovo to je najbolje to je najbolje to je najsvečanije to je najbolje. pa sveti valentin je postojao u mom životu ko je slavio svetog valentina sjećam se E, u jednoj crkvi, koja je to bila crkva, da li katedrala ili ili, ili crkva Svetoga Vlaha, ima jedna, jedan, ono, kao, nije to on, je to neko tijelo ali zamjereno, ali nešto kao on, Sveti Valentin. Aha, dobro, a šta je Sveti Valentin? Pročitam malo sad, već znam to čitat po guglovima i raznim uglovima. <laughs> I uglavnom, najđem na, na činjenicu da je taj Sveti Valentin bio zaštitnik zaljubljenih. E pa sad je to neko iskoristio. A kako nego, nego one, one... Komercijalne svrhe. Ja? Komercijalne da, svrhe. Da, da. Pa idemo sad se nakupovat na svojoj ljubljenoj od koje se rastaneš pet dana posle, Mislim, ali je važno da joj doneseš što ljepši poklon. Dakle, nisam protiv. Lijepo je to. I to je romantika. Neka uh -huh. živi, neka živi. Šta? Ali recite mi sad sa ovim godinama iskustvom, dva braka iza sebe, e, djetetom, majka ste, baka ste, kako vi sada gledate generalno na ljubav kao takvu, na brak kao takav i ljubav kao takav? E, prvo i osnovno moram reći, prije nego što sam došla k vama ovdje, uh -huh. rekla sam ja iskreno se nadam s ovom lijepom i pametnom djevojkom da ću od nje čuti i pametna pitanja. I zato sam vam beskreno zahvalna jer svi počnu govoriti onda kako ste počeli, pa gdje ste počeli, pa koja je to godina bila, kada vam je bila prva pjesma. Pun kufer, kako se ono popularno kaže. Je ne? <laughs> Jel tako? Da. I to što me sad pitate, a pitali ste me što? <laughs> <laughs> ljubav, pa svi živimo ljubav, pa, ljubav, ljubav. Dobro, ljubav dobro, razlog, razlogom A vi ste prošli spoje. ljubavi i ljubavi. Je, i toliko koliko ljudi misle da jesam, uh -huh. a bila sam, da ponovim, ovako prepotentno, a nisam takva. Ali znala sam, bila sam svjesna da sam zgodna i da me mnogi ljudi gleduckaju i to. Uh -huh. Međutim, ja sam morala osjetiti nešto da bi iz toga bilo što. Uh -huh. A osjećala sam rijetko. Uh -huh. Zašto? Jer je uvijek imao nešto što mi nije odgovaralo. Da li su bile prekratke čarapice? Zamisli mene u ono doba. Ne smiješ mi imati kratku čarapicu pa da se iznad nje vidi tvoja noga bijela. Bez veze. Ako je ljeto, ajde, može proći, ali bez čarapica. Može japanka, naravno. Tad je i ona bila najpopularnija. Međutim, nemoj mi nositi one kanotjere, one, znaš, pa tako hodat kao ja sam. Nisam to voljna. I onda ono posunča, ono drugo, kad ono skide kanotjeru, onda ostano bijelo i ono ne znam, onda moram imati sve zube. Nemoj mi imati tu i ovdje rupu i Ne možeš takav biti. Možeš biti uredan i čist. E, a takvih je bilo tako... A Tereza, je li bilo teško vas pratiti kao pojavu, kao ženu, kao glazbenicu? Izrazi to uspješno? Nije bilo, nije bilo lako mene pratiti mm? <huch> iz razloga što Uh, ja tada nisam zapravo, imala sam menadžera, u Francuskoj sam uh -huh. imala menadžera koji je stvarno to je. Uh -huh. Dakle, menadžer po meni, po onom mom iskustvu, bi trebao biti gospodin prije svega, znat se ponašati, uh, znat raditi svoj posao i to sve onako na nivou na kojem ja jesam. I to je savršeno funkcioniralo. Međutim, kad sam se vratila u zemlju, a vratila sam se, eto, mogla sam i ostati. To slobodno mogu sada reći. Mogla sam ostati u konforu svog lijepog francuskog stana i sve skupa, ali kada je počeo rat, nisam to mogla. Moja ljubav prema domovini je istinska. E, ne treba zbog toga imati križ kojeg imam, ali ne treba ni da mi visi u autu mm -hmm. da bi ja bila vjernik. Na ja to jesam. I ne samo vjernik, nego ako si vjernik. Ako vjeruješ, onda moraš povjerovati da je to tvoja jedina zemlja, tvoja domovina. S tim da ja imam tako i neke preinake u smislu, preinake ne, ali verzije recimo. Pa kažem, je, Hrvatska je moja domovina sigurno, ali malo više. Moja domovina je Dubrovnik i moje konavlje. To je vrijeme kad sam bila najsretnija u životu. Jer sam bila ma djevojka, djevojčica pa djevojka, i uvijek sam, kod djevojče se pogotovo išla u moje konavle za vakance, mm -hmm. I uvijek bi došla, poderanih čarapa, cipele, nikakve sandale, haljinica bi im bila s, svih boja. Mislim, a, a ja sam uživala, ja sam išla sa stokom na pašu. Ja sam, s mene su morali probuditi u pola noći kad se kretalo iz onog gornjeg sela, skroz dole ulicom koja klizava, onom tisuću kopita konjskih je prošlo tu da to je se glancasto, sto više glancasto od, od našeg straduna ali to su oni obluci zapravo jel i znala sam tresno tako jednom sam tresnu nisam smjela sam se zaja ukala sasvim tiho jer bi me vratili ja sam morala ići pola noći u pola noći smo krenuli sa onim feralićima jeli? Uh -huh. i onda smo došli u cavtat uh -huh. na placu u cavtat negdje u pola šest ujutro hodali? I onda bih ja prodavala svoju salatu, ali sad već kod salate željela bih svakako spomenuti našeg dragog prijatelja i moje gorane i mene i obitelji moje. Dakle, Luko Paljetak koji uh -huh. je zapravo akademik naš, uh -huh. ali i moj konavljanik, uh -huh. čiju mamu sam poznavala, dakle, znamo se odavno. I, interesantno, ove godine, ovog ljeta kad sam dobivala uh, još jednu nagradu, bilo je tih nagrada Bože aj sad se malo zaustavite, mislim. Sad vjerujem da, ne znam za šta bi trebala dobiti nagradu, što sam živa, to da. I što sam dalje aktivna, to da. Može, ako hoće, nek mi neko da. Molim, hvala. Međutim, uh, ja sam, nakon što sam dobila nagradu, Dubrovačkog vjesnika, što mi je drago, uh -huh. kao najuspješniji promotor Dubrovnika u svijetu, što jesam. Uh -huh. Uh -huh. Jer su izlazile novine tipa Jour de France, eh, Paris Match eh, eh, i tako dalje, ti, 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 ti um, uh, abdomader, dakle tjedni, tjednici, debeli. Uh, ja sam bila šanteuse de Radio Dubrovnik da je bilo samo to, bilo bi dovoljno. Uh -huh. Ali kad sam prelazila granicu, ja sam pokazala svoj pasport, ja da sam rekao, aha, aha, Dubrovnik Tito, može. Dubrovnik je bio magično, magično ime. I dan danas je, i na to sam silno ponosna. I nakon što je završila, dakle, ta nagrada, zove se Lovrenac, uh -huh. iz jednog komada kamena koji može, a gore ima ovako, Nešto kao ona fontana čuvena na kojoj Hamlet su ludi, jeli, na Lovrijencu koja je najidealnija pozornica za Hamleta Šekspirovi. E to je sad na tom kamenu ta jedna Messingana kao, kao ono, taškica neka. Ali služi za oružje. To da imam da sve da nekoga mlatnim po glavi, taj je događenja, to je zbogom. ali dobro. I sad nakon toga to mi je dala draga ova gospođana Hažeković e, i bilo je lijepog svijeta, bilo je lijepo u Knežovom dvoru, mm -hmm. lijepo vrijeme, ono jesensko, divno, toplo, ugodno vrijeme. Je da nekakav mali vjetrić pirka i donosi nam par žutih listića na Gundolićevu poljano. To mi je možda jedan od najromantičnijih nakon svog djetinjstva, nakon svog djevojaštva i svog Dubrovnika, kojeg od uvijek i za uvijek volim, uh, bio možda najromantičniji trenutak, mm -hmm. ta noć. Mi smo malo išli sjesti, malo smo se nešto uckrali, malo pričali, malo se safrkavali. Luko i ja posebno, on je duhovit beskrano drag. I, uh, I otišli smo na placu, Gundulićevu placu. Mm -hmm. Tamo smo i bili na nekim solom u kantunu. I ja kažem, Luko, a bila je moja francuskinja, jedna moja prijateljica mm -hmm. koja je silno htjela. Ajde, bila je s nama cijeli taj put. Je moja, moja Goga odvozila u auto da vidi obalu cijelu, da vidi pelješki mot. Bo! Dobro. Došli smo u Dubrovnik, <laughs> bila Beleca di Dubrovnik, e bila splendida. Ne, ona je apsolutno nije znala što reći. I sad je ona sjedila za tim stolom mm -hmm. i išla za nama. I ja dođem do Gundulićevog spomenika koji stoji gore da. visoko. I tri skalina ovako, uh -huh. li na tom postolju stoji on. I ja kažem, Mariz, ja kažem, vidiš, ja sam ti tu ko mala prodavala rikulu. Uh -huh. Dok je moja mama bila u katedrali na misi, ja bi prodavala, onda bi ona došla, a je salata. A ja sam je prodala. Kako? Zato što su svi došli, meni malo je kupit prvo. Bilo mi bilo, je bilo, bilo žao da ja tu sjedim. A ja sam sjedila na skavinu ispod, ispod nogu Gundulićeva. Gundulića. I ja to kažem mom Luku. I sad pazi, to je taj jedan trenutak magičan kojeg ja ne mogu zaboraviti. Naravno. A to je kao da je Gundulić u jednom trenutku dao znak. Sad! I luko i ja. U sred ponoći. Onaj dvor tamo. Tamo. Desno. Osvjetljeni ko mali versaj izgleda, prelijep. I sve to lijepo, romantično, ono, uh, najležim se kad se sjetim te noći. Mi krenemo, o lijepa, o draga, o slatka sloboda, dar u kom sva blaga višina boge do. Mislim, ure su jedini od nam, naše sve slave, ure su jedini od ove dubrove, sva srebra, sva zlata. Sve ljudski životi ne mogu biti plata. To je čisto je ljepoti. Počeo se otvarati persijane. I on gole, A ko? E to je naša tere, naš luk. O! E da <laughs> lišće sa srđa donese ja. mali burin. Znaš, ne, ja ne mogu opisati tu ljepotu. Ne mogu. To, je, to treba doživjeti. A prenijeli ste sad nama barem dašak toga da smo uh, osjetili. Uh, recite mi, E, Tereza, koje od svih tih vrijednosti mislite da su vas nosile i vodile kroz život i u svijet i zahvaljujući kojima ste upravo to što jeste danas? Kome moram zahvaliti? Pa ja ne znam, valjda imam u sebi prvo što sam sigurna uh, da u meni prevladava optimizam. Uh -huh. Dođu trenuci tuge, normalno mnogo češće trenuci nostalgije uh -huh. za onim nekim, po meni, boljim vremenima. Ali dobro. Međutim, ja sa publikom uvijek, ali uvijek, Nikad mi se nije dogodilo da sam došla bez osmiha, bez smijeha, iskrenog i bez iskrene želje da odu svojim kućama sa okusom koncerta. Mislim, to je to. to, je to. Ja zapravo sam optimistu. U, ono, u globalu, kad mm -hmm. govorim o svom životu, da. ja sam optimist. Puno, puno više, daleko više od pesimizma, recimo, mm -hmm. koji, koji dođe, prođe. Ne, to... A da se razumemo, život vas nije mazio? Nije nikako. A nije, meni, ma, Ali... koga to život mazi? Cijeli I to život? je istina. Ali, mm. Tereza, recite mi, Uh, jako ste aktivni. Kako danas izgleda vaša svakodnevica? Ja kad sam vas zvala, a rekli ste mi, Ana, ja sad malo sam na svom aktivnom odmoru, neću sad reći gdje, šta, kako, malo vježbam, treniram, pa se vraćam u Zagreb, pa idem Ne, ne, reći ću, reći ću, kako? bila sam u Šelcima, uh -huh. da, u Selcima, terme Selce, uh -huh. kod mojih prijatelja, oni su mi uh -huh. kao ono, brat i sestra, da, da, da. bračni par, Rozičević, uh -huh. jel? koji su sjajni, koji su fenomenalni, ali cijela njihova ekipa je genijalna. Uh -huh. Ja sam tamo, puf, ja ne znam koliko godina već. I onda meni, čuj, moja vlasta kaže, Tere, ma što ti meni govori? naša vrata su ti zauvijek otvorena. I ona još uvijek otvorena, je što oni dobri ljudi. I zato jednostavno vraćam se ne samo zato što su im prijatelji i dobri ljudi, nego zato što imaju stručnu ekipu. Natjeraju mm -hmm. te sve da radiš. I nema tu, ne mogu danas da mi se da. nešto ne da. Ali da. dobro, vi jeste disciplinirani. Ha? ili vas se mora natjerati? <laughs> nije bih rekla da sam baš najdiscipliniranija, ali koliko koliko treba ja sam. Mm -hmm. Kad moram, apsolutno, apsolutno. Mm -hmm. Družite se s prijateljicama. Da, imam, da o govoriti druženja? o prijateljicama i mm -hmm. prijateljima u, u, u množini ne valja. Mm -hmm. Nije dobro. Jer nije vam svatki poznanik prijatelj. Mm -hmm. Uh, prijateljstvo se čita i očitava u brizi za nekoga, u pažnji koja se posvećuje prijatelju, uh -huh. u raznim sitnim stvarima životnim koje izgledaju tako jednostavni, možda baš jednostavni, a nisu, a tako puno znače. Meni to puno znači, a znam da i njima znači, to je kako. Ja sam se jutros ispričavala milijardu puta, imala sam za to razlog. Moje prijateljici, baš pravoj koja je objavila i neku fotografiju. Jadranka i Tereza, dvije prijateljice. I jedna i druga. Jedna je imala trenutke svoje slave, ova ih još uvijek ima. Dakle, Jadranka Gračanin, zvijezda Lada, jeli, i ja. I ona je imala rođendan sa Svetog Nikolu. Na Svetog Nikolu. Ja sam jutro napisala i cijeli roman jer je nisam mogla dobit Aha. na telefon. I sad sam joj napisala. Rekla sam, znaš što, prvo mi je bilo ono, još sam bila mamurna od svega. Nakon toga sam počela, ne znam, pakirati, što mi je Goga u um, um, mnogo me pomogla. Aha. Uh, jer postoji jedna tradicija u mom životu koja, na koju sam ponosna, da od 1991. godine, kad je počeo rad, kad sam ja postala prognanicom, jer nisam znala gdje živjeti, i nažalost svi predsjednici vlada, ja vjerujem da bi meni sigurno premijer nešto našao, ali svi ti predsjednici vlada nije našao baš ni jednog razumijevanja za mene koja sam jedina od svih svojih kolega imala spaljeni dom. Ne kuću, dom. Jer dom, kuća se može sagraditi, to sam i dokazala. Međutim, dom, ne. Tu su tvoje uspomene, ja sam prestala zapravo živjeti 1991. mene više nije bilo. Ja sam tek se ponovno narodila 91. 1991. Ja sam se ponovno rodila uh -huh. kad sam pokrenula se ponovno. Sve ono što sam imala napravila, napisala, što je netko pisao, i svjetske štampe, to je otišlo u evo Međutim, ovaj, tada sam ja bila progranicom u Istri i zahvaljujem mom partneru, prekrasnom čovjeku, najboljem čovjeku u ovom životu, pokojnom, moraju umreti valjda zato pokojnom Karlu, koji je bio zbilja moj, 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 moja utjeha, moja radost, sve. I silno jedan galantan čovjek i duhovit i sve, opet imam problem. A, uglavnom, ja sam rekla, ja mojim konavljanima koji ničega nemaju, sjećam se da dželo siroće nije imao duhan za svoju lulu, to je njemu, to je njemu bio, ne samo njegov imidž, nego njegov, njegov strast. Ja smo mu nabavljale preko Karleta, išli smo u Trst, pa smo mm. kupovali duhan. Pa smo mu slali, daj mi pance, te pošalje, ne po mam. Onda smo mi to slali. Onda smo bakalare za badnjak. Evo, ove godine je otišlo, valjda 11 komada u konavle. 30 godina! To je tradicija koju ću ja poštivati do svoje smrti. Divno. I to, mislim, to je nešto što... Ta radost koju ne osjećaju kad to dobiju, to vam je, to je neopisivo. I... A ja vjerujem da vi još veću u tom trenutku A imamo kada sada, imamo je. sada i nove izazove. To vam ipak, kad je već, kad je već gospodin Branko Šmit, Aha. redatelj filmski, znamo ga, A, odlučio o tome govoriti, onda smijem valjda i ja. Nisam, nisam htjela da budem ja prva, Dobro. Pa ću to reći. To znači da imamo ekskluziju. Ali on snima sada jedan dokumentarni film Aha. o Petrinji. Aha. I ja sam snimila jednu čudesnu pjesmu koja uh -huh. je izlazi iz okvira svega uh -huh. običnog ili čak i neobičnog. Ona je potpuno ne, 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 neobična. A služi, šta da vam kažem kad otjevaš u refrenu, izgovaram tvoje ime glasno, otraga se čuje Petrinja. Znaš, i sad so ta cijela kolona ide kroz Petrinju. To snimamo sada, ako bude snijeg, još ljepše. Mm -hmm. Samo daj Bože da se ne prehladim pa to da ne bude. Ali zamotat ću se, imat ću like što like na sebi. Uglavnom to će biti film prekrasan, sigurno će biti. Jako emotivan. Jer mislim, bili smo i, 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 i moja Gorana i ja bili smo prve koje smo otišli tamo. Prve. Osim Red Bull Boysa. Mm -hmm. Njima apsolutno svaka čast. Oni su došli, prvi su tamo krčili, stvarno su da. radili ko crnci i ništa im teško nije bilo. I oni su u toj mjeri skromni, čime su me zaista dirnuli u dušu, su rekli da oni ne žele, oni će biti u povorci koja će urlat Petrinja, jer ja u živo ćemo biti mm -hmm. cvijeni. Mm -hmm. e, oni su rekli samo nemojte nam snimati lica. Mm. Seka Branko, to ti nećeš Naravno da neću. Da. To je njihova želja koju ću poštivati. I to je, ali ja hoću reći jedan ogromni hvala tim dečkima. Stvarno, stvarno su, pokazali dušu, eto. Pa onda ako malo koji posgriješe, ajde malo, da, malo, ne znam, zamračite oči, nemojte sve baš gledati. To je ali... strast, nogomet je strast. I to, to ljudi koji ne razumiju, ne mogu shvatiti. Ja pratim utakmice, ne svaku, moram priznati. Ali to baš gledam s užitkom. Pa meni onaj mali modrić, ono čudo jedno od djeteta. Sve je ono, ono. Ali vidiš, još jedna ovako paralelica Aha. jedna. On je isto jedno djete najsiromašnijih mogućih roditelja. Ubili su mu njegovog anona. U onom selu koje se zove... Kako se zove? Pa nekako su... Modrići se zove. Selo. Tu je on bio mali pastirčić, on je tamo, neke koze, ovce ali znači. A nogomet je igrao, ono, ljubio ga je od svoj najranijeg djetinstva. I da. onda čuje da je došao u Zadar živjeti, nabio je tu loptu I, evo, digre, od jutra do mraka. I gledaj da. gdje je došao, na koje postolje je postavljen. Mm, kako je lijepo, kako ste ponosni i na druge. Jako. I na sve njih, svi ovi koji dođu s pobjedama, to... Mislim da to puno više, to je najviše predstavlja Hrvatsku u mm -hmm. svijetu. Naši sportaši. Stvarno je to istina. Pa sjetimo se malo Ivaniševića i onog jumbrdona i ono, one, one njegove štrike oko čela Tako Hrvatska. Ne. ne znam zašto to vole ljudi zaboraviti. Ja ne mogu. Ne. Ali mislim da nisu ni ljudi zaboravili. Nisu. A ne. ja ću vama reći... Imamo puno dobri tenisači, imamo puno dobri... dokumentaši su nam sjajni. Čuj, pa će reći, ovaj vozi ovaj auto, ne vozi onaj auto. Ma neka vozi najljepši auto, zaslužio je. Ja Jel ti trčiš onako po onom terenu? Ajde, trči. Ajde da ti vidim. Da vidim da si u opasnosti da ti neko polomi nogu. Mm. Da, ti neko, da te neko opali loptom u glavu pa si ti u nesvijesti i ne je Bože da se nešto gore desi. Ali dešavalo se i to je ono za, za, za taj da, srce da. i šta sad. Mislim, to je grubi sport, to treba poštovati. Iako su tako uporno radili, trenirali sve to skupaj, pa dozvoli malo luksuza. Neka imaju, zašto ne? Ne. Nisam ja protiv toga nikad. A Tereza, ja ću vama reći jedno veliko hvala. Jedno <laughs> veliko hvala što ste e, podijelili ovo sve danas sa mnom. Pa sa je, ja, ja se zahvaljujem slušam. vama. Vama na, na ovoj pažnji, posebnoj pažnji, jer ste tako kreirali ovaj naš kutak savršeni, a osim toga i na vašim pametnim pitanjima koje meni, koje meni uvijek daju onda jer, gle, najgori su mi oni koji ono, imamo, znate, samo deset minuta vremena, recite kako se ono, moj život u deset minuta. Pa trebali bi imati seriju ovakvih nastupa. Da. Seriju jednu. puno je toga bilo u mom životu. Ali, Bože moj, ne možemo sad baš sve reći, je tako. Ali ste nam neke... Ali mogu pokazati srce publici, to je ono moje koje Hvala vam. Za sve vas. Hvala vam. Divnu ekipu. Hvala vama. Uh, uljepšali ste nam današnju, današnji podcast, ali ja sam sigurna ne samo meni i ekipi koja se tu nalazi, već svima koji nas gledaju i slušaju. Pa, mislim da se smješkaju. I jako jako sam ja sam ja polučorava, ali vidim sad, ne, ne znam kad bolje vidim. <laughs> mislim da su mi svi sa osmihom, to mi je važno. Očito moj kamerman koji me cilja. <laughs> Mi ćemo se nastaviti smijati i družiti. Hvala vam što gledate, pratite. Tereza, puno vam hvala što ste došli. Puno Ajde, da, rekla si već. jesam, ja rekla sam, ali nikad nije dovoljno. I još ću jednom pozdraviti sve, sve znate. Gledajte, šerajte, lajkajte, subscribeajte se. I još nešto. A, jo, da čujem. Sretni, sretni, radosni blagdani. U zdravlju. Čuvajte se. A ću i ja reći cijepite se. Cijepite se život će vam biti lakši, imat ćete neku višak dobre, dobrih želja i dobrih nada, ali nek vam Badnjak i Božić budu najljepši blagdani kao što su meni cijelog života bili. E to jesu najljepši blagdani. Nova godina je meni glupa. Uvijek mi je bila bresava. Ne znam zašto su. sad porazili. Devet! Deset! Jedan! nula. I šta skačeš, čemu se raduješ? Jer znaš kud ideš? Ne znaš. Gotovo, adio. Sve smo rekli, adio, adio, vidimo adio, se, Bog, adio. Evo ti srce <laughs> <Hvala>. poklanjam svoje. <laughs> Hvala.